U ovom videu vam želim odgovoriti na najčešća pitanja koja postavljaju ljudi vezano za Pi network, odnosno Pi mrežu. Da li je vrijedno da joj posvetite vrijeme, kako možete izvaditi vaša sredstva, odnosno novac, te kada će treća faza Pi mreže krenuti i što to uopće znači. Ok, prije nego što krenemo, ako vam se svidi ovaj video, kliknite like i pretplatite se na ovaj kanal ako niste, doista će mi biti drago ako to učinite. Također možete pritisnuti zvono za obavijesti kako biste bili obavješteni o novim videima koje spremam za vas. Evo, prvo ću vam pokazati kako preuzeti aplikaciju i kreirati korisnički račun, a zatim idemo na najčešća pitanja i odgovore. Želim samo napomenuti kako me ova stranica ne plaća i da ovaj video nije sponzoriran, već je meni osobno korisna, pa sam to htio podijeliti i s vama. Prvo, preuzmete Pi aplikaciju na vaš mobilni uređaj. Zatim je otvorite. Imate dvije opcije da se verificirate. Možete to učiniti putem Facebooka ili putem vašeg broja mobilnog telefona. Ja ću odabrati pomoću broja telefona. Zatim ovdje odaberete prvo državu, a zatim upišete vaš broj i stisnete Go. Ovdje upišete lozinku po izboru i ovdje odmah ispod ponovno upišete lozinku. Mora sadržavati najmanje jedan broj i mala i velika slova, te mora u sebi sadržavati minimalno 8 ili više znakova. Na sljedećoj stranici upišete ime i prezime, a također odaberete i vaše korisničko ime te kliknete gumb Submit. Na ovoj stranici vas traži da upišete invitation kod. Pošto ovoj mreži možete pristupiti samo ako vas netko pozove, ja ću u opisu videa ostaviti kod. Te ako nemate od kog drugog dobiti kod koji želite koristiti, možete koristiti i ovaj u opisu videa. Jednostavno ga tu upišete. Pazite na velika i mala slova da budu ispravno prepisana ako ih ima u kodu i kliknete naravno na Submit. I to je to. Možete započeti koristiti aplikaciju. Kada jednom dnevno kliknete na ovaj zeleni gumb, zaradit ćete Pi coine. Pa krenimo sa prvim pitanjem, koje je ujedno i najčešće pitanje, a to je da li je Pi coin prevara ili ne, odnosno da li je Pi coin doista besplatan novac ili nije. I odgovor na to pitanje je ne. Pi nije besplatan novac, ali ako se malo bolje upoznate sa projektom, zapravo je besplatan novac do određene mjere. Možete ga usporediti sa Bitcoinom u počecima, kada je bilo moguće izrudariti cijeli Bitcoin na jako lošim i sporim računalima i kada cijena potrošnje struje nije toliko utjecala na vašu dobit, naravno danas mu je vrijednost u $1000. I ako malo bolje pogledate Pi-ovu situaciju, Picoin je zapravo danas u sličnoj situaciji kao nekada Bitcoin. Trenutno se možete pridružiti Pi mreži potpuno besplatno. Sve što vam je potrebno je invitation kod, odnosno pozivni kod, i ukoliko već nemate ni jedan, možete kod pronaći dolje u opisu videa. Kako biste počeli zarađivati, sve što trebate napraviti je kliknuti jednom dnevno gumb na vašem telefonu. A kao zahvalnost što ste aktivni na toj mreži, odnosno što ste jednom dnevno kliknuli na zeleni gumb, primit ćete nagradu svaki dan na vaš Pi novčanik. Dakle, kao rezultat da kliknete jednom dnevno i potrošite svega 5 sekundi, dobit ćete Pi za koji se nadajmo da će doći do faze broj 3. O tome ću vam pričati malo kasnije u videu, te kako zaraditi besplatno novac. Postoji i loša strana, naravno, kada Pi dođe do faze da se može mijenjati na mjenjačnicama i svi ga krenu prodavati, instantno će mu pasti cijena. No to nema veze sa Pi coinom, jer i Bitcoinu, i euru, i dolaru raste i pada cijena ovisno o ponudi i potražnji za tim valutama na tržištu. Ako bi se svi htjeli riješiti Pi coina u tom trenutku kada dođe na mjenjačnice, počet će mu padati cijena, te će automatski postati manje vrijedan. Zato je bolje da na Pi gledate dugoročno, pošto je sličan Bitcoinu u ranim danima. I svi koji nisu prodali Bitcoin u ranim danima danas su dobro nagrađeni. Zato je bitno da skinete aplikaciju i registrirate se na Pi mrežu, da ste svjesni da je istina da možete dobiti potpuno besplatno Pi coine upravo sada, a zatim ih koristiti u budućnosti i naravno najvjerojatnije će Pi coini imati pravu vrijednost u budućnosti. No ako ih prodate za šaku dolara istog trenutka kada ćete biti u mogućnosti, nećete sebi zapravo napraviti neku veliku uslugu, a ni uslugu Pi zajednici, jer ćete utjecati na rušenje cijene Pi coina i to na duži period. Zato je bitno da shvatite da je Pi teoretski trenutno besplatan novac, ali trebali biste to gledati ipak malo dugoročnije. Ono što želim napomenuti je da kada jednom dođete u priliku prodati vaše coine,
trebali biste gledati malo dugoročnije. Mislim da ne biste trebali prodati vaše Pi-coine odmah, ili bar ne sve, jer to ni vama ne čini nikakvu uslugu, a ni zajednici Pi mreže. Moglo bi vam kasnije biti žao ako se cijena Pi-coina poveća s vremenom. Vjerojatno će cijena prvo pasti, a zatim početi ponovno rasti. Ljudi se također pitaju kako Pi aplikacija radi i kako vi možete povećati vaš doprinos i na koji način se odvija proces rudarenja. Većina ljudi zna o rudarenju Bitcoina, kada su na svojim kompjuterima rudarili Bitcoine ili imali neki poseban hardware za rudarenje. I to je zapravo trošilo puno resursa na njihovim kompjuterima i drugim spravama i naravno električnu energiju kako bi došli do Bitcoina. Bilo kako bilo, Pi aplikacija ne koristi nikakav dodatni trošak struje ili podatke sa vašeg telefona, jer i ako zatvorite Pi aplikaciju vi i dalje rudarite. Činjenica je da sve što trebate učiniti da biste dobili vaše Pi-coine je to da otvorite aplikaciju jedanput dnevno i kliknete na gumb i kao rezultat toga vaš korisnički račun će biti nagrađen sa određenim brojem Pi-coina svakih 24 sata. Tako da Pi-coini se zapravo ne rudare kao Bitcoin, oni se zapravo generiraju rješavanjem kompleksnih matematičkih kalkulacija, a vi Pi-coine dobivate zauzvrat što ste aktivni korisnik. Cilj iza svega ovoga je da se kreira baza aktivnih korisnika. Zapravo Pi aplikacija ne pruža samo mogućnost otvaranja jednom dnevno, stisnete gumb i zatvorite, već također možete tu i tamo pogledati notifikacije, biti aktivni na chatu te se povezati s drugima i tako dalje. Tako da je to zapravo jedna aktivna online zajednica milijuna korisnika diljem svijeta. Drugi dio pitanja bi bio kako možete zaraditi više Pi-coina tijekom sat vremena. Postoji više načina kako to možete učiniti. Prvo, ako rudarite, odnosno svaki dan odete u aplikaciju i stisnete gumb, dobit ćete 0,2 Pi-coina svakih sat vremena, odnosno 4,8 Pi-coina dnevno. Nakon 3 dana rudarenja, to jest nakon što ste 3 dana aktivni na mreži, nije potrebno da bude dan za danom. Ali jednom kada završite misiju od 3 dana rudarenja, možete kreirati vaš, kako ga zovu, security circle, odnosno sigurnosni krug. U tom sigurnosnom krugu, za prvih 5 ljudi koje pozovete da koriste aplikaciju, vaša stopa zarade po satu će također porasti, trenutno za 0,04 Pi-coina. Odnosno, to znači da ako popunite kvotu od 5 ljudi, zapravo će se vaša nagrada povećati na 0,2 Pi-coina po satu i time udvostručiti vašu zaradu. I još povrh svega toga, postoji opcija za svaku osobu koju pozovete u Pi mrežu, ako će oni aktivno rudariti, odnosno jednom dnevno kliknuti unutar aplikacije, vaša zarada se povećava dodatnih 0,09 Pi-coina po satu. Nema limita tome koliko možete Pi-coina zaraditi u sat vremena. Jednostavno možete pozivati više ljudi da se priključe Pi mreži. Osobno preporučam da kažete to svojim prijateljima i obitelji vezano za Pi mrežu, jer ne postoji nikakav rizik da se registriraju. Ne traži se početni ulog ili nešto slično. Ukoliko ćete čuvati vaše Pi-coine duži niz godina, pod time mislim 5 do 10, mogli bi se pretvoriti u veliku novčanu vrijednost. Ok, može još jedno pitanje na koje sam zapravo već odgovorio. Dobivam li također Pi, odnosno rudari li moja aplikacija Pi i kada je ugašena ili zatvorena? Odgovor je da, jer kako sam malo prije spomenuo, Pi se zapravo ne rudari na vašem telefonu. Idemo na sljedeće pitanje o tome što su to security circles i zašto su dobri. Malo prije sam spomenuo da ako dodate 5 ljudi u vaš security circle, odnosno sigurnosni krug, osim što ćete povećati zaradu na 0,2 Pi po satu, no to nije jedina svrha sigurnosnog kruga. Stvarna svrha je da dodate samo korisnike u koje imate povjerenje i koje osobno poznajete. Nemojte dodavati ljude za koje znate da će druge ljude navući na prevaru, to jest scam. Pi će koristiti vaš sigurnosni krug u osnovi kao verifikacijski sistem kako bi utvrdio koji su korisnici legitimno registrirani, a koji su prevaranti. Naravno, ako ne možete pronaći 5 ljudi kojima vjerujete, ne znači da morate odustati od Pi mreže, već radije pozovite bilo kojih 5 ljudi da se priključe vašem sigurnosnom krugu kako biste mogli zaraditi više Pi-coina. Jedno pitanje koje me stalno pitaju, je li Pi legalan, je li scam, koliko vrijedi?
kada će postati prava stvar, odnosno kada će postati coin koji će se na mjenjačnici moći zamijeniti za pravi novac. I odgovor je kada Pi mreža dođe do treće faze. Tada će Pi postati kriptovaluta s kojom se može trgovati na mjenjačnicama. Bilo kako bilo, još se ne zna točan datum kada će Pi doći do treće faze jer postoje određeni kriteriji. Prije svega, developeri koji stoje iza Pi mreže trebaju dovršiti razvoj. Ipak trenutno stoji u uputama da kada Pi coin dostigne 10 milijuna korisnika, da bi se rudarenje Pi coina možda moglo zaustaviti. No još je otvorena diskusija da li će cifra od 10 milijuna korisnika biti povećana na 100 milijuna korisnika kako bi imali više vremena ljudi da se pridruže ovoj mreži. U trenutku snimanja ovog videa je nešto više od 8 milijuna korisnika koji koriste Pi, tako da i dalje imate vremena napraviti vaš besplatan korisnički račun i biti nagrađeni s 4,8 Pi coina dnevno. No, u jednom momentu rudarenje ili besplatno kreiranje Pi coina će biti zaustavljeno i više nitko neće dobiti besplatne Pi coine, što će prouzrokovati ograničeni broj Pi coina, te će osigurati limitiranu ponudu Pi coina. Zbog toga će se na temelju ponude i potražnje formirati realna vrijednost Pi coina, naravno jednom kada se dostigne treća faza. Evo još jednog pitanja, a to je možete li koristiti aplikaciju na više mobitela, to jest kreirati više korisničkih računa na više mobitela? Odgovor je da to baš neće dobro funkcionirati u stvarnosti, zato što svaki korisnik mora proći kroz KYC, odnosno što znači Know Your Customer, odnosno upoznajte vašeg klijenta i dokazati da ste jedinstveni, odnosno unique human individual. Tako da kad jednog dana Pi dođe do završne faze, svaki će čovjek moći koristiti samo jedan Pi korisnički račun. Tako da nema smisla da kreirate korisničke račune na drugim uređajima. Sažetak svega je da bi svaki korisnik trebao imati svoj korisnički račun. Ok, i još jedno od čestih pitanja, je li Pi aplikacija nešto poput novčanika za kriptovalutu? I odgovor na to pitanje je jednostavno da. Trenutno Pi još nije kriptovaluta sa svim svojim značajkama, ali kada dođe do treće faze, vašu ćete aplikaciju moći koristiti kao novčanik za slanje i primanje Pi coina i zamijeniti ih na određenoj mjenjačnici. I jedno od najčešćih pitanja koja se pojavljuju u Pi chatu, kako mogu izvaditi svoje Pi coine? Ako ste gledali cijeli video, trebali biste znati odgovor. Ako ste propustili, pokušat ću vam objasniti detaljnije. Trenutno ne možete izvaditi vaše Pi coine jer se Pi mreža nalazi u fazi broj 2 od sveukupno 3 faze koje mora proći da bi došla na mjenjačnicu i kao takvi trenutno nemaju neku pravu vrijednost. Jednom kada dođe u treću fazu, moći ćete tek tada zamijeniti vaše Pi coine ili ih poslati na određenu mjenjačnicu, kao što se to trenutno može sa Bitcoinom i drugim kriptovalutama. Dakle, trenutno imate mogućnost da generirate besplatne Pi coine i ne biste na to trebali gledati kao da dobivate nekakav besplatan novac, jer sve što trebate napraviti je kreirati korisnički račun kako biste bili nagrađeni sa nekoliko stotina ili tisuća Pi coina tijekom vremena. Imajte na umu da jednom kada dođe u treću fazu, nećete odmah moći unovčiti ga i obogatiti se. To tako ne funkcionira. Ovo je prilika da postanete rani korisnik u razvijanju napredne tehnologije, te da ne prodate sve vaše Pi coine čim se otvori prva prilika, već da si ostavite određenu količinu barem na 10 do 15 godina, kako biste mogli pružiti šansu da se Pi mreža razvije i da Pi coinu poraste cijena, kao što je i Bitcoinu porasla cijena. Mislim da sam s ovime pokrio sva važna pitanja na koja sam naišao na Pi chatu. I na kraju još bih vam htio reći svoje iskreno mišljenje, ne mogu vam garantirati da će Pi projekt ikad postati prava kriptovaluta, pošto postoji mala šansa da Pi nikada ne postane prava kriptovaluta. Niti vam mogu garantirati da čak i 20 godina od danas neće puno vrijediti. Tako da očigledno ne možete se samo nadati da će Pi biti vaš spasitelj koji vam omogućuje da kupite sve što poželite. Već je to jedna od mnogih opcija koju možete koristiti i koja ima mogućnost da zaživi među ljudima. Ono što ja osobno radim, a to preporučujem svima vama, je da ulažem novac u kriptovalute.
I znam da će većina odmah reći, ali nemamo novaca, zarađujem samo 200, 150, 300 eura mjesečno i također nemam stalna primanja da bih investirao. No, ako uspijete odvojiti 10% vaših prihoda i uložiti ih u kriptovalute, možete zaraditi kada vrijednost poraste. Naravno, morate biti strpljivi. Naravno, ne ulažite sav novac u kriptovalute ako imate neke druge prioritete ili bolje opcije za zaradu. Ja osobno investiram 10% prihoda svaki mjesec. U opisu možete pronaći link koji vodi na mjenjačnicu Binance. Gdje najčešće mijenjam kriptovalute, a zatim ih šaljem u novčanik. Ok, to bi bilo sve za ovaj video. Kliknite like i pretplatite se na kanal ako niste. Pozdrav!